Pa evo, nije bilo prilike. Vodeći računa da izbjegnemo čestu zamku, da se na temelju vlastitih, nužno uvijek ograničenih iskustava pripremamo za prošli rat. Umjesto toga trebamo stalno procjenjivati koje nam sposobnosti i znanja trebaju za izazove budućnosti. A kakve nas izazove mogu čekati u budućnosti? Jednom je slavni Nobelovac Niels Bohr, parodirajući želju ljudi da precizno predviđaju budućnost, rekao: izuzetno je teško predviđati, posebno budućnost. Iako nam niko sa sigurnošću ne može reći kakva nas budućnost čeka, mi, vojnici, moramo za nju biti spremni. Iskustva nedavnih ratnih sukoba, uključujući ovaj brutalni rat u Ukrajini, ukazuju i dalje na važnost svih elemenata borbene moći, od kretanja manevra, obavještajne potpore, situacijske svjesnosti, precizne i dalekometne vatre, logističke podrške, komunikacija efikasnih i zaštićenih i učinkovite zaštite snaga. Sigurno je da novi rat znači nove promjene i nove borbene sustave, međutim neki konvencionalni sustavi da sigurno će preživjeti možda u drugačijoj formi, koristit će se na drugačije načine, drugačije doktrinarne postavke, svakako precizniji, efikasniji i ubojitiji. Bojni Željko Brčić. Hvala, domovini vjera. Podružnica Antonija Ljubivina. Domovini vjera. Vi danas nastavljate tim putem, svjesni kako je pored tehnike i naoružanja upravo čovjek, znanje i duh pobjednika koji živi u mladosti Hrvatske vojske, ono što čini razliku između dobre i najbolje vojske. Vlada Republike Hrvatske, na čelu sa predsjednikom vlade Andrejom Plenkovićem, itekako zna kako davanje za obranu, davanje za Hrvatsku vojsku nije potrošnja, već ulaganje u budućnost, na stabilnost, prosperitet Republike Hrvatske. U njenu sobu uđem tiho, tiho baš na prstima. Thank you.